Državno izborno povjerenstvo zaprimilo je 168 kandidacijskih listi za parlamentarne izbore, što je skoro upola manje nego prije 4 godine. Na njima su uz brojne imena nalazi tek pokoj Dubrovčanin. Na listi tzv. Domoljubne koalicije 7. mjesto zauzela je Sanja Putica, odnedavno predsjednica zajednice žena HDZ-a Katarina Zrinski. Našu listu predvodi general Damir Krstičević, što mislim da je izuzetno važno i da je to jedna kvalitetna dokazana osoba na više polja. Inače, mislim da je lista sastavljena od kvalitetnih ljudi, da je to tim ljudi koji su se dokazali na svojim područjima djelovanja. Treći na listi je predsjednik županijskog odbora HDZ-a Branko Bačić, dok je na začelju zamjenica župana Marija Vučković, čime je broj predstavnica nježnijeg spola značajno porastao. Sretna sam poprilično što imamo i tri žene, moglo ih je možda biti i više, ali evo, na tome ćemo dalje raditi za sljedeći izborni ciklus. Dok su dubrovački HDZ-ovci dospjeli visoko na listu, pripadnici druge najveće stranke u Hrvatskoj, SDP-a, nemaju svog dubrovačkog predstavnika za 10. izbornu jedinicu. Volio bih da ih ima, ali u odnosu na kriterije koji jesu kao takvi izneseni, nema tu razočarenja jer radimo za stranku u cjelini, ne radimo za samo Dubrovnik. Nositelj liste Hrvatska raste koalicije SDP-HNS-HSU za 10. izbornu jedinicu je Ante Kotromanović, dok se HNS-ovac Valentin Dujmović nalazi na 6. mjestu. Na listi je i Luce Guvazden ispred umirovljenika. Predsjednik dubrovačkog SDP-a ipak je siguran uspješan ishod izbora. Biće teška, kako bi to rekli, figurativno borba, ali vjerujem u pobjedu SDP-a. Dubrovčana pak ima na izbornoj listi koalicije Uspješna Hrvatska Radimira Čačića i Iva Josipovića. Perovića nalazi se na visokom drugom mjestu na listi, dok je na 11. Dražena Martinović-Mamić, a na začelju liste Đelo Jusić. Na visokom trećem mjestu Mosta nezavisnih lista Boža Petrova našao se Maro Kristić ispred kandidacijske liste grupe birača Srđe Grad. Zadovoljni smo i sretni što ćemo stajati uz bok ljudima koji su svojim lokalnim sredinama pokazali da se može drugačije, da se može bolje, poštenije i stručnije, i vjerujem da ćemo ostvariti rezultat koji će značiti reforme u hrvatskom društvu. Srđevci su s Mostom surađivali na proteklim lokalnim izborima kao najveću poveznicu, ističu fokus na probleme lokalne zajednice. Politički vrh je u svim slučajima preskakao i svoje i ulogu lokalne zajednice, ali preskakao i zakonske propise i procedure i donosio odluke koje su ključne upravo za tu lokalnu zajednicu. U utrci za saborsku stolicu je i Hrvoje Kukuljica, i to na visokom trećem mjestu liste Živi zid, dok su Nikolina Visković-Kadijević i Igor Jurišić na listi Oraha, gdje zauzimaju 6. odnosno 7. mjesto. Podsjetimo, službena kampanja počinje 48 sati od primitka izbornih lista.